Besplatno klizalište, 4 dočeka nove godine, 20 koncerata, žive jaslice, pokloni za 1700 mališana. 12. prosinca naime počinje najbogatiji blagdanski program u Istri, Advent u Poreču. Nakon godine pauze i lanjskog smanjenog izdanja, Advent Poreč vraća se u svojem punom izdanju. Od 12. prosinca krećemo sa punim izdanjem našeg adventa u Poreču, a to podrazumijeva besplatno klizalište za sve, ne samo tijekom trajanja adventa, nego tijekom trajanja cijelih školskih praznika. Znači od 12.12. počinjemo pa smo sve do 8.1. Tu su i 4 dočeka nove godine. Glavni doček na Trgu Slobode je uz Prljavo kazalište, ali paralelno imamo već tradicionalno funky doček sa DJ-em dolje na parku Matije Gupca. U taj isti dan samo rani u podne doček za djecu, a idući dan 1.1. je repriza dočeka, što je isto već tradicionalno Night Express svake godine u Poreču, za one koji imaju još force feštati, napraviti jednu reprizu. Važan dio adventa svakako je i program Porečka bajka, tijekom koje grad Poreč tradicionalno daruje više od 1700 porečke djece poklonima i predstavama. Od ove godine poklone će dobiti sva porečka djeca od navršene prve godine života do 4. razreda osnovne škole. Osim toga, ove su se godine organizatori potrudili uvesti novitete i u dekoraciju prostora. Lokacija za advent ne može biti bolja. Park u srcu starogradske jezgre, okićen tisućama lampica, mora izgledati bajkovito. Kako to izgleda, svi će moći vidjeti na samom otvorenju, u ponedjeljak 12. prosinca u 17 sati na zajedničkom paljenju lampica. Naravno, to nije sve, mi imamo jako dobru suradnju sa svim našim školama, ustanovama, udrugama, vrtićima, svi su dali svoj doprinos u organizaciji, tako da će biti ovdje i adventska tradicionalna humanitarna utrka koja iz godine u godinu ima sve veći odaziv. Tu je slatko jutro sa slasticama učenika turističko-ugostiteljske škole Antona Štifanića, te badnje jutro, nekako jedno zadnje druženje prije odlaska kućama za Božić, je podjela bakalaja uz muziku, znači od već 10. jutro 24.12. U suradnji s Porečkom župom i ove će se godine, točnije 21. prosinca, u Poreču održati i uprizorenje živih jaslica. Program ovogodišnjeg adventa u Poreču bit će bogat i u koncertnom dijelu. Na adventskom paviljonu na Trgu Matije Gupca imat ćemo priliku poslušati Opću opasnost, Gustafe, Night Express, Matiju Cveka i The Funkensteins i još mnoge druge lokalne bendove. A osim koncerata, tu će biti i nezaobilazni programi za djecu. Bogat program Porečkog adventa možete pronaći na web stranici www.adventporec.com ili na pripadajućoj Facebook stranici.